kada živimo u demokraciji, imamo obvezu boriti se za poštivanje prava na život svakog čovjeka i naša je dužnost biti glas onih koji glasa nemaju. Posebno bih istaknula važnost zaštite žena, jer me žaloste statistike koje pokazuju da 2/3 žena koje su učinile pobačaj to učinile zbog teške ekonomske situacije ili pritiska okoline u kojoj su se našle. Bitno je naglasiti da pobačaj ne predstavlja zdravstvenu zaštitu za žene. Za žene skrbimo tako da ćemo im osigurati svaki oblik ekonomske, društvene i socijalne zaštite kako bi im u miru i sigurnosti uživale u prvih 9 mjeseci života svoga djeteta dok njegovo srce kuca pod njezinim.